Zdravo svim gledateljima i slušateljima Kvantosfera YouTube kanala. Evo sa ovom kratkom obavijesti skrećemo vam pažnju na Svjetski dan disanja koji se obilježava danas 11. travnja. To je godišnji globalni događaj koji je osmislila Međunarodna zaklada za disanje kako bi promicala iscjeljivanje i snagu duha. Učinkovito disanje odnosi se na bilo koju vrstu vježbe ili tehnike disanja za mentalno, fizičko i duhovno blagostanje, koje se postiže svjesnim mijenjanjem obrazaca disanja. Učinkovito disanje potiče opuštanje, povećava razinu energije, poboljšava emocionalna stanja i smanjuje razinu stresa, te može mijenjati i unapređivati tjelesnu biokemiju na način da povećava imunitet tijela i izlječuje od bolesti. Više o načinima liječenja različitim tehnikama disanja najbolje je pročitati u knjizi Jamesa Nestora pod nazivom Dah sa podnaslovom Nova znanost izgubljene vještine. Svi stalno udišemo isti zrak, ali koliko često osvještavamo koliko je naš dah ispravan ili učinkovit. Zato je Međunarodni dan disanja posvećen povezivanju s našom ljudskom stvarnošću na način da osvijestimo svoju prisutnost u tom iznimno važnom procesu. Pa ćemo povodom obilježavanja ovog globalnog događaja na kvantosferi postaviti tri vrste disanja koje su po našem mišljenju one vrste disanja čije će vježbanje najviše koristiti velikom broju ljudi. A to su vježba disanja antistres, vježba disanja za opuštanje i vježba disanja za podizanje snage. Ako ćete nakon ovih videa imati bilo kakva pitanja, slobodno ih postavite u komentarima. I za kraj, hvala svima koji rade na sebi jer tako doprinose dobrobiti za svih.